Pod slikom želim živjeti, pod njom želim i umrijeti, da mrtav leži. Tako, kada dođe posjetnik, sjest će ovdje i gledat će u sliku. Bogorodica je uzor, ne ja. Nije baš najbolje. Bol u nozi mu se proširila. A da, nije stigla ni injekcija koja je trebala doći. Komunist. Možete li primiti jednu moju nakranu? Naravno, malo jesam. Sam reći. Služite misu za neprijatelje. Alojs je za neprijatelje. Neki dan sam služio misu za Tita i ne moram ti govoriti kako su me ljudi čuli. Molim te, služi misu. Neka te ljudska zloća ne spriječi u ljubavi prema njima. Nije kriv čovjek. On je stvorio zloću. Bog je stvorio čovjeka. Ljubi ono što je Božje, a ne ono što je ljudsko. U redu, Alex. Nije nikako, nije dobro, kolega, stvarno, bolest je neizdrživa i neizlječiva. Da, ali pokušali smo sve. Jednostavno, stvara se preveliki broj crvenih krvnih zrnaca. Da. Mi smo njemu 32 litre istočili svoje ovo vrijeme. To onda može značiti samo jedno. Složit ćete se sa mnom da je onda riječ o policitemiji rubri veli. A je, ali to može značiti samo jedno za čovjeka kao što je on. Sigurno se radi o trovanju. Ako dakle ljudi nepravedno sude o tebi, a pogotovo ako bi se desilo ikada da budeš sudski osuđen radi svoje vjernosti Kristu, raduj se i veseli se, jer Isus trpi u tebi. Onaj Isus koji je trpio u svetom Petru, koji je trpio u ostalim svetim apostolima, onaj Isus koji je trpio u milijunima svetih mučenika za vrijeme progona u Rimskom carstvu, onaj Isus koji trpi danas u svima onima koji su progonjeni radi vjere. A kada se s Isusom trpi, onda sve biva lako. Ime svetoga Alojzija crkva neprestano stavlja pred mladost kao blještavu svjetlost mladenačke nevinosti i čistoće, a ime svetog Viktora mučenika kao svjedoka vjere pod cijenu života. Tako je već kod krštenja imenom proročki ispunjen njegov život. Čistoća savjesti i svjedočanstvo za Boga pod cijenu života. Molim vas, pozovite mi župnika za veliku ispovijed. Thank you.
nisam bio bez pogrešaka. Ako sam bilo kome učinio kakvo zlo, iskreno ga molim da mi oprosti, a svima koji su meni zlo načinili, opraštam iz svega srca. Smatram potrebnim upraviti vam nekoliko riječi koje su moja duhovna oporuka. Želim naime i poslije svoje smrti činiti sve, sve što mogu da otklonim od vas opasnosti koje vam prijete i da povećam vašu sreću koliko je to moguće u ovoj suznim dolini. Među vas su nadrli i ušuljali se bezbožnici, ljudi koji su u manjini od jedva 2% pučanstva, a ipak su sve učinili da iz vas, iz vaših duša isčupaju ime Božje i da vas, kako kažu, učine sretnima i bez Boga. Svaki pokušaj da se stvori kultura, civilizacija, blagostanje kojeg naroda bez Boga znači zapečatiti njegovu vremenitu i vječnu propast. S Bogom gradite sigurnu budućnost. Također, pod svaku cijenu, pa i života svojega, ostajte vjerni Kristovoj crkvi. Vi znate da su naši oci i pređi kroz tolika stoljeća prolili tolike potoke i rijeke krvi da očuvaju sveto blago katoličke vjere i da ostanu vjerni Kristovoj crkvi. Težak bi bio život u obitelji kad ne bi bilo majke. Crkva je velika Božja obitelj. Bog je toj svojoj obitelji dao majku, majku Božju i majku svih nas. Dragi moji vjernici, naši su oci i pradjedovi posuda po našoj domovini gradili crkve posvećene Presvetoj Djevici. Nastavljajte svijetlu predaju vaših otaca. Na koncu, predragi sinci, ljubite se međusobno. Vas da se bratski ljubite. Budite samo jedno srce i jedna duša, ali ljubite i svoje neprijatelje. Tada ćete biti djeca Oca Nebeskoga. Neka vas od ljubavi prema neprijateljima ne odvraća njihova zloća, jer je jedno čovjek, a drugo je njegova zloća. Sjetite se kojom zgodom u svojim molitvama i mene, svoga pastira u teškim vremenima, da mi Gospodin bude milostiv. Nadam se da će mi milosrdni Isus udijeliti milost, te ću moći vas da u nebu moliti za sve vas dok bude svijeta i vaše biskupije, da postignete cilj za koji vas je Bog stvorio.